Nogometaši Zrinskoga nastavili su sa serijom domaćih pobjeda u sklopu Premijer lige Bosne i Hercegovine. Popularni plemići slavili su Trebinjski Leotar rezultatom 4:0. Kako se čelnici mostarske momčade ne trebaju brinuti za budućnost kluba, dokazali su juniori Zrinskoga, osvojivši kup BiH u svojoj konkurenciji. Mladi nogometaši dobili su zasluženi pljesak i od mostarskog prijateljstva za ostvareni uspjeh. A njihove starije kolege na najbolji način započeli su susret s Leotarom. Već u drugoj minuti Selimović koristi rupu u gostujućoj obrani i trese mrežu za 1:0. Sve do polovice prvoga dijela igralo se uglavnom između dva kaznena prostora. Nakon toga slijedi nalet Zrinskoga. U 21. minuti vidjeli smo pokušaj Popovića. Dvije minute kasnije Ivanković slobodnog udarca pogađa mrežu, ali s vanjske strane. Već u sljedećem napadu u glavnoj ulozi je Selimović, koji je sve dobro uradio izuzev završnog udarca. U 27. minuti Zrinski povećava prednost na 2:0. Precizan je bio najbolji strelac Zrinskoga Ivan Lendrić. S rezultatom 2:0 otišao se na odmor. U nastavku susreta domaći trener Slaven Musa pružio priliku mladim igračima koji su dobro odradili posao. Zrinski je dalje imao terensku nadmoć dok je Leotar prijetio iz protuudara. Upravo iz jednog takvog Lazar Marjanović nije uspio prevariti istrčalog Hadžića. U 52. minuti Stjepanović šutira pokraj vrata. U 77. minuti Lendrić postiže svoj drugi, a treći pogodak za Zrinski. Za konačnih Zrinski Leotar 4:0 pobrinuo se mladi Ivan Barišić u sudačkoj nadoknadi vremena.